Pozdrav svima koji gledaju ovaj video. Moje ime je Valentina Mesarić i vlasnica sam obrta za proizvodnju ukrasnih predmeta i suvenira pod nazivom Valabu rukotvorine. U Valabu rukotvorinama svašta stvaramo, od ogrlica, naušnica, narukvica, podložaka, označivača za knjige, satova, zidnih, stolnih, predmeta po narudžbi. Ono što je svim našim predmetima zajedničko je to da su unikati i da su nastali preoblikovanjem i prenamjenom starih predmeta i materijala. Na to smo jako ponosni, na to što slijedimo koncept Zero Waste, a to nam je i zajedničko sa Okizom, čiji nam je duh i kriteriji natječaja su nam poznati još iz 2019. kada smo sudjelovali sa jednom drugom projektnom idejom. Tako da, evo, ove godine smo se opet ponovno sa guštom prijavili. Danas ću vam predstaviti našu projektnu ideju pod nazivom 4-godišnja doba maruna. Projekt predviđa dizajn i izvedbu prostorne instalacije u prostoru, kako god je hoćete nazvati, koja bi prikazivala mijena maruna, stabla maruna kroz 4-godišnja doba. Možemo ih sad nazvati kroz 4 slike. Trenutak kasnije ću vam objasniti sam koncept i izvedbu na jednoj skici, a sada bih samo voljela pojasniti zašto sam baš odabrala spomen marunu. Istražujući malo Opatiju i ovaj kraj, primijetila sam da povezanost maruna i lokalnog stanovništva koje žive podno Učke, posebno iz mjesta Opatije, Lovrana i Mošćeničke Drage, seže daleko, daleko u povijest. Naime, lokalno stanovništvo je desetljećima živjelo upravo od izvoza maruna. On je bio i neizostavan dio u kulinarstvu, tako da danas pomalo zaboravljen, on je ipak važan dio povijesti ovog kraja i dio je baštine. U ovom dijelu ću još samo spomenuti da je najvećim dijelom instalacija izrađena od rabljenih materijala, a ona u budućnosti može biti postavljena na nekom od javnih prostora u gradu Opatiji. Sada ću vas provesti kroz skicu ideje. Kao što vidite, instalacija se sastoji od 4 samostojeća drvena okvira. Svaki je visok 200 cm, a širok 50 cm. Oni mogu stajati jedan kraj drugoga ovako anfas, a mogu stajati i lagano dijagonalno. Okviri su izrađeni od rabljenih drvenih greda, dimenzija 5 x 8 cm otprilike, i stoje na metalnim nogama tako da budu odvojeni od tla. Podsjećaju na okvir slike. Unutar svakoga od okvira nalazi se prikaz debla maruna. Sam oblik debla je u svakom od okvira identičan. Ono što se razlikuje od okvira do okvira su mijene koje drvo doživljava tijekom godišnjih doba. Prvi okvir je slika stabla zimi bez ikakvih obilježja u mirovanju. Drugi okvir je slika stabla u proljeće. Stablo je dodan, kao što vidite, element lista. Treći okvir je slika stabla ljeti. Uz element lista stablo je dodan element cvijeta. Četvrti okvir je slika stabla na jesen. List dobiva jesenje boje, a u sliku ulazi element ploda kestena. Svi elementi u okvirima predimenzionirani su u svrhu naglašavanja. Kao što sam već navela, većina materijala korištena u izradi instalacije je rabljena. Drveni dijelovi od starog drveta visoke kvalitete, metalni dijelovi od rabljenog željeza. U izradi ostalih elemenata težiti će se upotrebi prirodnih materijala. U bojanju koristit će se boja na bazi vode ili bajcevi, a cjelokupna konstrukcija zaštićena je lakom za zaštitu drveta za vanjske uvjete na vodenoj bazi. Kao što možete vidjeti, prilikom izrade instalacije ne nastaje otpad, već naprotiv, on je utkan u njegovu izradu. Nadam se da vam je ovom prezentacijom skice projektna ideja malo jasnija. Ukoliko ovaj projekt prođe na natječaju, prije same izvedbe pripremit će se, modulirat će se 3D dizajn cijele instalacije, tako da pogled na nju i ideja nje bude puno jasnija i preglednija. Voljela bih još jednom ponoviti, znači da će on biti postavljen na nekom od javnih prostora u gradu Opatiji i time će biti svakodnevni podsjetnik lokalnom stanovništvu da je dio njihove baštine, a turistima i posjetiteljima grada Opatije bit će jedna prezentacija lokalne znamenitosti. Hvala vam svima na pažnji, nadam se da vam se ideja svidjela i da ćete glasati za Valabu rukotvorine. Pozdrav!